pozdrav svima i dobrodošli u novi video. Danas ćemo popričati o nastavku smanjivanja stope inflacije u SAD-u i prvom padu u odnosu na prošli mjesec. A prije nego što krenemo, lajkajte video, pretplatite se na kanal, pokažite mi na taj način da vam se sviđa sadržaj kojeg objavljujem i pridružite nam se u Discord chatu u kojem pričamo o vašim i mojim ulaganjima, analizama individualnih dionica, ekonomiji, burzi i sličnom, pa ako vas zanima imate link u opisu ovog videa gdje možete saznati više o chatu. Uz chat je pristup našoj zajednici gdje se družimo, dobivate pristup alatima kao što su FastGraphs, Seeking Alpha i ponovo Morningstar Premium. Isto tako podsjećam vas da iskoristite priliku koja vam se nudi, ukoliko već niste, registrirajte se na Interactive Brokers pomoću linka koji je u opisu videa i dobit ćete besplatne dionice u vrijednosti do $1000, naravno ovisno o visini vašeg ulaganja u prvoj godini. Također zapratite Instagram kojeg sam nedavno pokrenuo, zove se Financije i samo financije, sve zajedno napisano, tamo objavljujem vijesti, aktualnosti i slično, sve ono što jednostavno ne mogu pokriti kroz videe. Burza je godinu otvorila i više nego solidno, S&P u plusu 3,74%, iako je u zadnjih godinu dana i dalje u minusu od 15%. Nasdaq je naravno više skočio, u plusu je 4,75%, a to je i zato što je više padao. On je u zadnjih godinu dana u minusu ogromnih 28%, a znamo kako su prošle pojedine dionice koje su u minusu po 80, 90 i više posto, tako da indeksi još izgledaju sjajno kad se uzme u obzir kako izgleda ostatak tržišta. Vidimo da se inflacija u SAD-u još od 6. mjeseca smanjuje konstantno, s tim da moramo jasno reći da se smanjuje porast inflacije, ona i dalje u plusu i dalje raste, ali na sreću ne toliko koliko je rasla i koliko je bila tada u 6. mjesecu, tada smo bili čak na 9,1%, u 11. mjesecu bili smo na 7,1%, a u 12. prekjučer smo saznali 6,5%. To je i dalje visoko jer je prošle godine inflacija bila 7%, pa sad još 6,5% dodatno na to uopće nije malo, ali dobro je da se stvari smiruju i da je vrhunac prošao. Neki govore da bi se mogao pojaviti još jedan ciklus porasta inflacije, ništa ne isključujem, ali o tom potom, komentiramo ono što trenutno vidimo. Ono što je ključno u ovom izvještaju o inflaciji je to što su cijene po prvi put nakon 2020. zabilježile pad u odnosu na prošli mjesec. Brojke koje sam ranije spominjao odnose se primjerice na 12. mjesec 2022. u odnosu na 12. mjesec 2021. Međutim, ovih 0,1% pada znači da su cijene u 12. mjesecu 2022. pale u odnosu na 11. mjesec 2022. i to isto tako može biti signal da je ono najgore, barem što se tiče inflacije, iza nas. Hoće li to za sobom povući i recesiju i kako će ona biti, to ćemo vidjeti. Zanimljivo u ovom izvještaju za 12. mjesec je i to da su sve brojke bile u skladu s očekivanjima analitičara i ukupna inflacija i core CPI i inflacija u odnosu na prošli mjesec, eto i to se jednom dogodilo, jednom od 100 puta naravno, ali mogu i oni nekada pogoditi. Core CPI koji isključuje cijene hrane i energenata u plusu je 0,4% u odnosu na mjesec ranije, ali više puta sam rekao, uopće me ne zanima core CPI, nikad raste, nikad pada, što mi znači podaci o inflaciji kad ne uključuju ono što je najbitnije, a to su troškovi hrane i energenata, znači upravo ono na što najviše troši niži i srednji sloj. I ovdje na grafu možete još ljepše vidjeti kako se inflacija kretala od 2020. Imali smo snažan rast u 2021. i sad bi neki htjeli da odjednom padne nazad na 2%, ali naravno da se to neće dogoditi. Iako se osobno nadam da ćemo vrlo skoro biti na nekih 3%, pogotovo ako ekonomija malo uspori i ako se nastavi s otpuštanjima, koliko god to ružno i čudno zvučalo, ali za ekonomiju bi stvarno bilo najbolje da se malo primiri. Velikim dijelom pad inflacije događa se zbog pada cijene goriva u SAD-u. U mjesec dana cijene su tamo pale gotovo 10% i čak su u odnosu na isto vrijeme prošle godine u padu 1,5%. Kod nas u Europi je situacija nažalost drugačija i ne možemo uživati u takvim cijenama i pogodnostima kao SAD i zato između ostalog uvijek prođemo gore u ovakvim situacijama. Znači gorivo kao i drugi energenti su u padu, hrana i dalje ima mali rast u odnosu na prošli mjesec i to 0,3%, cijena smještaja narasla je 0,8% i to nikako nije dobro da raste tolikom brzinom, ali sve to ide tako dok ima potražnje. Cijena rabljenih vozila baš zbog pada potražnje pale su 2,5% u odnosu na prošli mjesec i čak 8,8% u odnosu na isti period prošle godine. Sjećate se da su neki prodavali rabljene aute skuplje nego što su ih kupili, što je stvarno bio apsurd, unatoč svim inflacijama i ne znam nija čemu, ali konačno se i to smiruje. Kaže analitičar iz Moody'sa da je inflacija i dalje bolno visoka, ali da brzo ide u dobrom smjeru.
Isto tako kaže da u izvještaju ne vidi ništa osim dobrih vijesti, s tim da naravno 6,5% ukupno i dalje predstavlja previsok broj i slažem se s tim. Spomenuo sam cijene goriva koje naravno ovise o cijeni nafte i sjećam se da su mi neki pričali da nafta ide na 200-250 dolara, a evo je sad na 78. Ne kažem da jedno možda stvarno neće dosegnuti 200 dolara, kažem da sad to očito nije slučaj. Unatoč ratu u Ukrajini koji je podigao cijene na 130 dolara, nafta je lijepo otišla dolje i bolje je da tamo i ostane. Naftne kompanije su se dobro oparile, da tako kažem, u ovoj krizi, ali u svemu pa i ovome dođe kraj ludostima. Cijene bilo čega, dionica, nafte, tulipana, kripta, mogu doseći i jako visoke i jako niske cijene. Ali uvijek će se vratiti na realnu cijenu jer ni ono najniže, ni ono najviše nije održivo. Uvijek su mogući izuzeci, ali ajmo biti realni. Kad govorimo o nekretninama u SAD-u, broj prodanih nekretnina u 11. mjesecu u odnosu na 10. mjesec pao je 7,7%, dok je u odnosu na godinu prije ta brojka manja za nevjerojatnih 35,4%. Znači, toliko manje nekretnina se prodaje i to je 10. mjesec zaredom da se događa pad. Svakako nije dobro da su cijene unatoč toliko manjoj prodaji u plusu 3,5% u odnosu na godinu prije, ali to je cijena koju inflacija nosi sa sobom. Isto tako, ovo smanjenje prodaje u biti nije smanjenje potražnje, ovo je samo smanjenje ponude. Što znači da ukoliko postoji mala ponuda, a pritisak sa strane potražnje je izuzetno velik, rašće cijene, jednostavno tako mora biti. Kada ponuda bude veća od potražnje i kada se ponuđači budu morali natjecati da ugrabe kupca, a ne obratno kao što je sada, tada će doći i do pada cijena. Ovo vrijedi i za naše područje i za SAD. Još jedan aspekt koji je bitan za smirivanje inflacije u globalu osim cijena je i stopa nezaposlenosti. Ona konstantno stoji tu negdje između 3,5 i 3,7% i trebala bi narasti kako bi se pomoglo usporavanju ekonomije i onda smanjenju cijena. Još uvijek ima više nepopunjenih radnih mjesta od radnika u SAD-u koji čekaju zaposlenje, zbog čega stopa nezaposlenosti ne može pa ne može ići gore. Neke promjene se ipak događaju, pa se broj novo nezaposlenih ljudi povećava u odnosu na prijašnja razdoblja, čak i u odnosu na očekivanja analitičara, ali i dalje to nije dovoljno. Vjerujem da ćemo povećanje stope nezaposlenosti vidjeti tek od drugog kvartala jer prava otpuštanja zapravo nisu ni krenula. A vidimo da će ih biti puno. Amazon će srezati 18.000 poslova, a znamo da su oni uvijek kroz godine samo povećavali broj zaposlenih. Goldman će otpustiti 3.500 zaposlenih, što je čak 6.5% ukupnog broja ljudi koji tamo rade. Salesforce će otpustiti 10% radne snage, odnosno 7.000 zaposlenih, i da ne nabrajam dalje, zapošljavalo se previše, prekomjerno. Pa imate razne izjave ljudi koji su rekli da ih hrpa uopće nije ništa ni radila. Plaće su rasle i sve se to negativno odrazilo na same kompanije kroz smanjenje dobiti. Sad su ipak uvidjeli da im ne trebaju sva ta radna mjesta i dobro je da su krenuli tim putem jer su i oni sami zaslužni dobrim dijelom za povećanje inflacije. Što se mene tiče, nemam problema sa smanjenjem zaposlenih jer je meni kao dioničar u interesu da kompanija ostvaruje što veću dobit. Naravno da su zapošljavanja nužna kada poduzeće raste, ali kad rast broja zaposlenih ne prati rast prihoda i dobiti, onda znači da dolazi do problema i na to morate obratiti pažnju dok analizirate neku kompaniju. Masovna zapošljavanja pogotovo nisu potrebna u tech sektoru koji je skalabilan, a to znači da primjerice vašu uslugu, koja je u biti kod, može koristiti 1000 i 10.000 i milijun ljudi i to ne iziskuje potrebu za dodatnim masovnim zapošljavanjem jer jednostavno nema potrebe. Dok isto ne možemo reći za djelatnost trgovine i tu je priča drugačija jer morate sve gledati iz njihovog kuta gledišta. Ako otvarate novu trgovinu, naravno da trebate i nove ljude. Međutim, u tech sektoru, kao što kažem, to nije slučaj. Sve u svemu, vjerujem da će ova godina biti izuzetno zahtjevna. Donosi nam i nešto dobro i nešto loše, kao uvijek pratit ćemo sve što je bitno i ono što se bude događalo, ja uvijek ostajem optimističan, nikada nisam posustao, tako da neću ni sada. Prije nego što završim video, još vas jednom pozivam da zapratite Instagram financije i samo financije. I to bi bilo sve od mene za danas, nadam se da sam dao korisne informacije o tržištu, svakako ostavite u komentarima svoje mišljenje, lajkajte video, pripratite se na kanal i pridružite nam se u chatu. Hvala vam i vidimo se u idućem videu.